Slušali smo potresno izvješće o muci smrti Sina Božjega, koji je došao ljudima donijeti Božju radosnu vijest. Odbačen i ubijen onaj koji je prošao zemljom čineći dobro. U ovom razmišljanju bih se zaustavio na dva detalja iz izvješća o muci, a to su dvije izdaje o kojima govore svi evanđelisti. Izdaja Petrova i izdaja Judina. Počnimo sa Petrovom. Petar, kaže se, iz daleka slijedi Isusa na njegovom križnom putu. Već je to za Petra jedan veliki minus. Slijediti Isusa iz daleka i misliti da si mu vjeran, velika je zabluda. Zahvaljujući poznanstvu drugog učenika, Petar uspijeva ući u dvorište velikog svećenika gdje je Isus bio na ispitivanju. Tu ga susreće jedna sluškinja koja ga direktno optužuje da je on bio sa Isusom Galilejcem. Petar se pravi kao da uopće nije razumio njezne riječi pa odgovara: ne znam što govoriš. Nakon toga pokušava pobjeći odatle da ne privuče pozornost još neke osobe. No dok je on htio pobjeći iz te sredine, susreće ga druga sluškinja koja se ne obraća njemu, nego nazočnima govoreći: i ovaj je bio s Isusom Nazarećaninom. No Petar ovaj puta izričito negira da on pripada Isusovim učenicima. On se tada kune i nazočne uvjerava da uopće ne zna tog čovjeka. No nazočni ne odustaju i situacija postaje sve teža za Petra. Ovi mu lice vele: zbilja ti si njihov, da i govor te tvoj izdaje. Evanđelist potom navodi: Petar se poče kleti i preklinjati: ne znam toga čovjeka. Petar je u dijalektu prepoznat kao Galilejac, ali je, ono što je još opasnije, prepoznat kao Isusov učenik. Ali Petar, govoreći da nije, negira ne samo Isusa, nego i samoga sebe. Kada se netko zakune da nije nešto učinio, to kod Židova ima veliku težinu, pa mu i vjeruju. Stoga nazočni, nakon što se Petar zakleo da nije, odustaju sa insistiranjem. Petar je nakon svega postao svjestan razine svoje vjere. On se samo malo prije kleo da će dati svoj život za učitelja, te ako ga i svi napuste, on ga nikad neće napustiti. A evo već sad negira da Isusov učenik, kune se da Isusa uopće ne poznaje. Sve ovo je učinio onaj koji je dobio zadatak od Isusa da u vjeri učvršćuje svoju braću. Evo, Bog je dopustio da Petar iskusi svu dubinu svoga jada, da bi kasnije mogao bolje razumjeti slabosti drugih i učvršćivati ih u vjeri, a ne odbacivati. Nakon svega zapjevao je pjevao, već je svitala zora. I Petar se budi iz nekog svoga sna, u kojem se umislio da ima čvrstu i nepokolebljivu vjeru. On je zaspao u Getsemaniju kad se Isus krv uznojio i čini se da se tek sada probudio zahvaljujući pjetru. Kako je važno moliti Gospodina da pošalje nekog pjetla koji će nas probuditi kada krenemo nekim putem
koji ne vodi dobro putem nevjernosti. Poslije Isusova pogleda Petar je gorko zaplakao. Nije sramota plakati niti za muškarce. Ne plaču samo oni koji su grubi i tvrda srca, oni koji nikad ne priznaju da griješe. Kako je fin Petar koji plače nad svojim grijehom. Pa i crkva nije zajednica pravednika, nego i grešnika, koji se znaju kajati i moliti za oproštenje. Crkva nije zajednica savršenih, nego zajednica djece Božije. Isus se okrenuo i pogledao Petra. Opet je Bog onaj koji ima inicijativu. Bez ovog Isusova pogleda ljubavi ne znamo što bi se kasnije dogodilo sa Petrom, a na koncu i sa svakim od nas. Nakon tog Isusova pogleda Petar započinje jedan novi život. Imamo i drugu izdaju, ono od Jude. Juda sa izdajom nije računao na epilog kakav je se zbio. Juda nije računao da će Isusa moći ubiti, da mu nađu jednu takvu krivicu. Juda poslije se kaje. On je postao svjestan da je prevaren, da je samo iskorišten od predstavnika vlasti. On bi sada htio sve to na neki način ispraviti. Vraća se velikom svećeniku i njegovim suradnicima, proglašava Isusa nevinim kad kaže da priznaje da je izdao krv nevinim. Vraća novac jer je postao svjestan da je taj novac bio cijena izdaje, a ne nagrada za neku običnu informaciju. Juda je potresen i očajan. Kada postanemo svjesni naše grijeha, uvijek imamo dvije mogućnosti. Jedna je ispaštanje vlastite krivice, a druga je moliti Boga za oproštenje. Ispaštanje osobu izjeda i ubija, dok oproštenje oslobađa i rasterećuje. Juda je nažalost izabrao put ispaštanja i zbog toga je samo tonuo. On ne moli za oproštenje, možda zato jer misli da mu je grijeh tako velik da ne može biti oprošten. Nažalost, nije ni prvi ni zadnji koji je zbog toga tragično završio. Evanđelist Matej u svom izvješću pravi jednu usporedbu između Petrove zataje i Judine izdaje, s obzirom na odgovornost jednoga i drugoga. I Matej više upire prstom u Petra. Po njemu Petrova odgovornost je veća. Petar zna dobro ono što čini i u tri navrata je zatajio. On je svjestan svoga čina. Juda pak, kao da svega postaje svjestan kasnije, postaje samoga čina. On se kaje, vraća se onima koji su mu dali novac i traži oslobođenje za Isusa. Po Mateju čini se krivica Petrova je veća od Judine. Ali Petar se otvara Isusovu praštanju, Juda ne. Isus je u dvorištu velikog svećenika pogledao Petra i Petar je zaplakao. U sebi se vratio Isusu. U Getsemanskom vrtu Isus je pogledao Judu, nazvao ga prijateljem, pitao ga zašto je došao. Juda nije dao nikakav odgovor, uopće nije reagirao. Isusov pogled prema Petru i pogled prema Judi postiže različite učinke. Petar je u tom Isusovom pogledu vidio neizmjernu veličinu Isusova milosrđa, dok je Juda u tom pogledu
pokrio neizmjernu veličinu svoga grijeha. I zbog toga se vješao. Dopustio da ga posve obuzme osjećaj krivnje, ali ne kajanja Isusova milosrđa. Draga braćo i sestre, koliko je nažalost oni koji ovako završavaju? Dopuste da ih obuzme krivnja, ne otvore se kajanju Božijem praštanju, a onda ni sami sebi ne mogu oprostiti i završe u nekoj tragediji.